Tijekom rata u Bosni i Hercegovini silovano je i seksualno zlostavljano na desetke tisuća žena. Greta Filipović godinama je šutjela o tom strašnom zločinu. Svoje traume odlučila je iznijeti u javnost. Predrag Solomon. U pastoralnom centru Nova Nada u Drvaru predstavljena je knjiga Grete Filipović, Vareške suze, ispovijest žene silovane u ratu. U knjizi autorica opisuje svoj život u selu Careva Ćuprija u općini Olovo od ranog djetinjstva do odrastanja. Miran obiteljski život, nažalost, prekida rat. U želji da vidi zatočenog brata u Varešu i uvjeri se je li živ, posjetila ga je 25. siječnja 1994. Tog najstrašnijeg dana njezina života Greta je postala žrtva višestrukog silovanja. Meni su to uradili od njih četvorce, dvojice ljudi s jednim sam odrasla. Tako da ne bi nikad ni pomislila da bi to on pomislila nekamo li tako nešto napravio. Ja vjerujem u Boga. Ja vjerujem da je ovo Božje djelo. Jer ja kad sam pošla da se objesim tu noć, ja vjerujem da i moja mama sa onom krunicom nije slučajno tu sjedila. Pod prijetnjom zločinaca, kako bi spasila brata od odvođenja u Zenicu, gdje mu je prijetila sigurna smrt, te od zla zaštitila majku i obitelj, Greta je o zločinu silovanja bila prisiljena šutjeti. Godinama poslije rata nije odustajala od borbe za pravdu i istinu, pa su, unatoč opstrukciji jednog dužnosnika obavještajne agencije, dvojica silovatelja pravomoćno osuđena na zatvorske kazne, dok ostala dva silovatelja nikada nisu procesuirana niti su odgovarala za svoje zvjerske činove. Ja vjerujem da je ovo sve Bog dragi tako postavio me da ja to mogu ispričati, da je to moja dužnost da ja pričam. Knjiga je teška, knjiga je potresna, ali je ipak znak da zlo nema zadnju riječ. Ona je jasna poruka, dakle, zlo nema zadnju riječ, ipak dobro pobjeđuje. Meni je drago da je Greta preživjela sve ovo, jer malo tih žrtava zapravo preživi sve to što je preživjela Greta, ne dočekaju ni kraj rata. A knjiga je samo, jedan istiniti segment, jedan kamenčić u jednom teškom mozaiku ratnih zbivanja u BiH. Njoj je vjera u Boga dala snagu da najprije smogne snage preživjeti, da ne digne ruku na sebe, ali da nakon dugo vremena ova istina iz nje izađe, a istina nas sve oslobađa. Samo sa istinom možemo graditi novo društvo, možemo graditi budućnost, možemo graditi ovu Bosnu i Hercegovinu pravedniju. Knjiga Vareške suze ohrabruje i druge žene, bez obzira na nacionalnost i vjeroispovijest, koje su imale ili imaju slične sudbine, da se odvaže, prijave nasilje i počinitelje kako bi svatko odgovarao za svoja nedjela.